Sutra je utakmica u Sisku protiv Segeste. Zamolili smo trenera i igrače da nam najave utakmicu. Tomislave, kakvi su dojmovi na dosadašnji tijek sezone? Pa, sigurno je da smo zadovoljni za sada, iako smo malo loše startali. Nakon Dugopolja oporavili smo se, povezali 3 pobjede u nizu i sigurno je da moramo nastaviti s time da ostvarimo svoj cilj, a nas koji je to da se vratimo u prvu ligu. Očekuje vas Segesta, izazovan protivnik? Pa dobro, Segesta je sigurno kvalitetan suparnik kao i svi u drugoj ligi, ali sigurno da ja vjerujem da smo mi bolji i da smo mi favoriti. To će biti tvrda i čvrsta utakmica jer svaki drugoligaški klub je dobar na svom terenu, ali idemo na pobjedu pa ćemo vidjeti. Kako gledate na iskustvo igranja u drugoj ligi i koja su vaše očekivanja u ovoj sezoni? Pa dobro, sigurno da iskustvo igranja u drugoj ligi će pomoći svakome na određen način, ovima mlađima za afirmaciju, starijima za možda prilagodbu na ovu sredinu i onda neka veća očekivanja u prvoj ligi. Mislim da svi moraju iskoristiti za nešto ovu sezonu i da ćemo uspjeti u svom naumu, a to je da što brži povratak u prvu ligu. Hrvoje, ljetos ste došli kao pojačanje zaduženo za postizanje golova. Nakon 4 kola i 3 zgoditka može se reći da ste u potpunosti opravdali status s kojim ste došli. Kako ste vi zadovoljni dosadašnjim učinkom? Pa, hvala vam na komplimentima, ali ja ne bih rekao da sam opravdao dolazak jer 3 gola nije puno za nekog napadača i ja se nadam da ako ću zabijati konstantno i puno da ću tek onda opravdati dolazak, a moj dolazak je zapravo bio da pomognem ekipi da uđem u prvu ligu. I eto, ako uđem u prvu ligu onda mogu biti sretan i opravdati svoj dolazak. Kako ste zadovoljni životom u Vinkovcima? Lijepo je, mogu reći da je lijepo, eto, živim na Lapicima, imam svoj mir i zadovoljan sam, tako samo stane, ja sam sretan. Kakva su vaše očekivanja pred gostovanje u Segesti? Pa, mi cijenimo i poštujemo svakog protivnika, ali mislimo da nitko nije bolji nas i to moramo pokazati i u Sisku i nadam se da ćemo uzeti sva 3 boda, ali po to idemo. Dražene, molim vas vaše dojmove na dosadašnji tijek sezone. Pa mogu reći da sam prezadovoljan s obzirom kako smo počeli nakon poraza u Dugopolju nanizali smo 3 pobjede, pogotovo što se radi o 3 kluba koji se zajedno s nama bore za prvo mjesto, odnosno za ulazak u viši rang i sigurno da nitko u klubu ne može biti ravnodušan nakon ovih rezultata, ali evo, ne smijemo se opustiti, moramo nastaviti ovako dalje i probati još ojačati ekipu i ostvariti cilj, a to je jedini cilj ulazak u prvu ligu. Znači to je primarna ambicija? Naravno, mi smo svoje ambicije odmah na početku istakli, da to možda je djelovalo u određenim trenucima i neozbiljno s obzirom da smo se ekipirali dosta kasno, odnosno i sam trener je došao 2 tjedna prije početka prvenstva, neki igrači su došli već u tijeku prvenstva, evo još neki očekujemo, ali jednostavno mi smo znali da imamo svoj cilj i da ćemo do tog cilja doći prije ili kasnije, ali evo, po meni je to čak krenulo i bolje od očekivanog, ali evo, hvala Bogu, što prije smo uhvatili taj priključak za prvim mjestom i mislim da ga nećemo tako lako ispuštati. Znači li to da je ekipiranje završilo ili možemo očekivati još neko pojačanje obzirom da je prijelazni rok završio? Pa službeno prijelazni rok je završio, ali za određenu grupu igrača, odnosno igrači koji su neamateri i koji nisu koristili ovaj prijelazni rok, a istekao im je ugovor, njih možemo još uvijek registrirati. Tako da mi u ovom trenutku smo još za potragom za jednim obrambenim igračem, s obzirom da nam je otišao isto tako naš najtalentiraniji igrač Matej Mitrović, kojeg smo izgubili zadnji dan prilaznog roka. Mi smo tu deficitarni s jednim igračem, tako da po tom pitanju radim i mislim da ćemo u sljedećem tjednu i to pitanje riješiti. Molim vas da nam prokomentirate dosadašnji tijek sezone i rezultate. Pa evo, moramo biti zadovoljni za ova 3 kola koja smo do sada odigrali. Kadeti su pobjedili u Zagrebu Hrvatskog dragovoljca 2-0 i u Koprivnici sa MB Lupo 4-2, dok smo ovdje odigrali sa Lokomotivom 0-0 i po svemu moramo biti zadovoljni. Na prvom smo mjestu, u stvari dijelimo prvo mjesto sa još 3 ekipe koje imaju po 7 bodova. A što nas očekuje u bliskoj budućnosti? Pa kao i uvijek poznato je da ovdje ima možda i najviše talentirane djece
koja svojim radom, znači i treninzima postaju reprezentativci Hrvatske i seniorske momčadi. Znači to su djeca koja su stvarno od Boga data, gdje su super talentirani, ali kažem moramo puno više raditi i na segmentima igre koje moraju usavršavati da bi postigli one rezultate koje bi mogli sa kvalitetnim radom, a to je da danas sutra postanu seniorski igrači seniorske ekipe i reprezentativci Hrvatske. Imamo li znači među kadetima juniorima buduće uzdanice prvoligaške ekipe? Pa imamo sigurno, kao i što smo do sada imali, sad znate i sami da smo ove godine da su otišli naša djeca iz škole nogometa Župarić, Mitrović, Petar Mišić, Rugašević i to su djeca koja su znači ponikla u našim redovima iz naše škole, a sigurno sada već imamo 5 igrača koji treniraju sa seniorskom ekipom, znači 5 juniora koji će danas sutra sigurno zakucati na vrata prve momčadi. Sve novosti o našem klubu možete pratiti na Facebook stranici i YouTube kanalu. Lajkajte nas, pratite nas i pozdrav do idućeg susreta.